Već tradicionalno u Odžaku je i u ovog Ramazana održan veliki iftar na otvorenom s više od 230 okupljenih postača. Ovo je bio najveći iftar u Bosanskoj Posavini. Brojni vjernici u centru Odžaka zajedno su dočekali iftar. Ovo je jedan u nizu organizacije Medžlisa islamske zajednice tijekom Ramazana. Zajedničkom iftaru ove godine se odazvao nikad veći broj postača. Sa onim što smo do sad imali priliku i organizirati, vidjeti, ali svakako i učestvovati, kada su u pitanju sveukupne aktivnosti i vjerski obredi, pa i neke druge naše aktivnosti, poput oni edukativni, obrazovani, humanitarnog karaktera koje smo kao muslimani Odžaka imali priliku uraditi, sasvim sigurno da sam zadovoljan. Osim vjerskih predstavnika, bili su prisutni i predstavnici kulturnog i političkog života, javnih institucija te drugih gradova. Predsjednik Bošnjačke zajednice kulture i preporod iz Odžaka, Ahmer Škrijelj, ističe kako su mladi budućnost domovine. Poseban naglasak stavljen je i na zajedništvo. Tako smo imali iftare za mlade, iftare za žene, iftare za razne kategorije društva i za džematlije smo imali iftare, jer je to način na kojim se mladi mogu upoznavati i učiti pravim vrijednostima. Stavljam fokus na mlade jer oni su naša budućnost i mislim da ono temelje koje im sad utkamo su dobar garant da ćemo imati svijetlu budućnost kako mi, tako i naša domovina Bosne i Hercegovine. Mi smo se večeras ovdje okupili u našem lijepom Odžaku na jednom zajedničkom iftaru gdje se većina naših vjernika koji postaje postača okupili u što većem broju da se zajednički družimo, podružimo, što kažu, i da razvijamo tu zajedništvo. Posebnost okupljanju daje to što je organizirana 27. noć Ramazana, koja je prema islamskom vjerovanju posebna noć. Noć sudbine, odluke i opraštanja grijeha, koja podsjeća na početak objave Kur'ana. Glavni imam Efendija Karahmetović kaže kako je vrijeme da čovjek sebi odgovori primjenjuje li Božje naputke. Da li danas moderni čovjek ili savremeno čovečanstvo, svijet i vijek u kojem mi živimo, primjenjuje ove božanske naputke, sasvim sigurno je jedno od najozbiljnijih pitanja koje prije ili kasnije savremena civilizacija i ljudski rod moraće ozbiljno postaviti pred sebe ako želimo ostati. Osim postača na iftaru su bili vjernici drugih veroispovijesti koji žive u Odžaku. Primjer je ovo suživota koji ovdje traje već godinama.